Povodu 72. obljetnice jugokomunističkih zločina u Maclju u crkvi Muke Isusove u nedjelju 4. lipnja poslije podne održala se molitva križnog puta i misa zadušnica za sve žrtve križnih puteva i maceljske mučenike. Misi je nazočilo mnoštvo vjernika koji su došli iz mnogih hrvatskih župa kao i predstavnici mnogih udruga i hrvatskih državnih vlasti. Misno slavlje predvodio je pomoćni biskup zagrebački monsignor Mijo Gorski. I svima nama danas ovdje Isus govori isto, nad kostima pobijenih u zemlji opustošenoj razornim djelovanjem laži, opustošenoj i ekonomski i duhovno. Svima nama Isus govori, mir vama lijevi i desni, crveni i plavi i crni, mir vama koji vjerujete i ne vjerujete, mir vama žrtve i zločinci, mir vama Hrvati. Macelj je po točno utvrđenom broju od 1163 ekshumirane žrtve do sada najveće stratište Titovih partizana i jugokomunističkog režima u Hrvatskoj. U maceljskim šumama stradalo je oko 13.000 žrtava. Preko stotinu jama još uvijek nije istraženo. Što za mene znači Macelj? Macelj znači stradanje hrvatskog naroda, znači evo, sjećanje i odavanje nas, pijeteta, odavanje počasti tim žrtvama i sjećanje na žrtve i koje ne smijemo, doista mi ne smijemo to nikada zaboraviti. U noći s 4. na 5. lipanj 1945. na lokalitetu Lepa Bukva ubijen je 21 svećenik, franjevac i bogoslov. Među njima bila su i trojica hercegovačkih franjevaca. Zajedno s drugim žrtvama pokopani su 2005. u grobnicu pokraj crkve Muke Isusove. Morao sam doći, osjećam to u savjesti i svaki put kad prolazim ovdje ovim autoputem prema granici sa Slovenijom, kad vidim ovo ime, benzinsku crpku, Lepe Bukve, kao da osjetim svaki put njihov zov. Da ih ne zaboravimo i sjećanje uvijek na vjeru i neka nutarnja pitanja kako im je bilo u tim trenucima. Svećenici su i prije tih događaja bili na udaru nositelja komunističke ideologije koji su pripremali teren za novi poredak i novu državu, komunističku Jugoslaviju. Prema knjizi Hrvatski martirologi autora Donante Bakovića, sveukupno je različitim metodama u Drugom svjetskom ratu i poraću ubijeno 664 svećenika, biskupa, bogoslova, sjemeništarca, braće laika i redovnica. Među njima je velik broj svećenika iz Hrvatskog Zagorja. Ovdje u grobnici je pokopano 21 svećenik, a iz okolnih ovih župa njih 15 stradalo je u župama diljem Lijepe naše. Kako se žrtve Maclja ne bi zaboravile, udruga Macelj 1945. uputila je nekoliko zahtjeva predstavnicima hrvatskih državnih vlasti. Tražimo da Vlada Republike Hrvatske i Hrvatski državni sabor proglase ovaj prostor spomen područjem Macelj. Također tražimo dostojno obilježavanje mjesta ubojstva 29. svećenika i bogoslova ovdje u Lepoj Bukvi s druge strane autoceste, koji je ubio jedan ubojica u jednoj noći jednim pištoljem na današnji dan. Isto je bila nedjelja duhovi 4. lipnja 1945. Članovi udruge su podsjetili da gora Macelj još nije do kraja istražena. Na prostoru od 5 četvornih kilometara još je stratišta čije žrtve treba ekshumirati i pokopati u zajedničku grobnicu. To je civilizacijska odrednica i dužnost svih koji u sebi imaju ljudskosti, a na što će članovi udruge Macelj neprestano podsjećati.